James Allen, 10. listopada. Kad čovjek gorljivo želi dosegnuti i ostvariti viši, čišći i blistaviji život od obične svjetovne potrage za užicima, on počinje težiti. A kad svoje misli marljivo koncentrira na pronalazak takvog života, tad prakticira meditaciju. Bez gorljive težnje nema meditacije, a letargija i ravnodušnost uništava i njezinu praksu. Što je čovjek gorljivije prirode, prije dolazi do meditacije i uspješnije prakticira. Kad je njezina težnja dovoljno probuđena, vatrena priroda najbrže osvaja visine istine u meditaciji. Meditacija je neophodna za duhovni uspjeh. Kad čovjek teži spoznaji i ostvarenju istine, obraća pozornost na svoje ponašanje i samopročišćenje.